Idemo sada u Otrovanec kod Pitomače gdje nas čeka Ivan Dorijan Molnar. Ivane, nalaziš se u jednom pogonu za preradu kamilice. Što se u njemu događa? Pa nakon što su ovi vrijedni radnici i radnice krenuli s radom danas u 6 ujutro i radili cijeli dan, ovdje u Otrovanec iz Đurđevca dovezeno je 35 tona kamilice koja će se ovdje, kao što vidite u ovim sušarama, sušiti 48 sati, nakon čega će biti dobiveno 5 tona čiste kamilice od koje će se raditi razni proizvodi, pakirati i, kao što smo čuli, biti izvezeni u razne zemlje Europske unije. Naš domaćin danas je gospodin Mladen Dijaković koji se ovim poslom bavi već 2 desetljeća. Dobar dan. Dobro večer, dobar dan. Koji će sve proizvodi biti rađeni od vaše kamilice? Pa osim čajeva koje je standardno i koje je najjači su proizvod, mogu se raditi kreme, masti, farmakopeje, znači i eterična ulja. Dakle, poznata su ljekovita svojstva od ovog ljekovitog bilja. Tako je, da. Recite mi, je li ova proizvodnja profitabilna, baviti se ljekovitim biljem? Pa ovo je jedna od profitabilnijih proizvodnja u Hrvatskoj. I zadovoljni ste, nailazite li na kakve rizike, probleme? Pa što se tiče financijske, to smo zadovoljni, ali svaki sektor u agraru ima uvijek problema, mogli bi raditi 3 emisije i svaka bi emisija bi bila problematična. Ima problema, naravno da ima. Najveći problem su nam nepravilna primjena pesticida, kad se naši susjedi ne obraćaju pažnju na naše, ovo što je naše, ovo je ekološko i mi to izvozimo zato što je ekološko i to se može prodati ako je ekološko. Ukoliko neko od nas, naših susjeda, to tretira pesticidima, to kamilica se više ne može izvesti u Europsku uniju. Recite mi, evo, mirisi su ovdje ugodni, jeste li sve skupa se zadovoljni? Je, naravno, zadovoljni su, mirisi su ugodni, imamo najljepši posao na svijetu. I zašto biste vi nekome preporučili, onim proizvođačima, odnosno seljacima koji se drže pšenice, kukuruza, koji se možda boje izaći iz te sigurne zone? Pa preporučili bi zato što je ovo prekrasan miris, sami ste rekli, a i zbog financijske situacije, jer ovo je jedno od profitabilnijih biljaka ovih kultura u Republici Hrvatskoj. Može se lijepo zaraditi, živjeti. Hvala vam puno na gostovanju u Dnevniku Nove TV. Evo, čuli ste sve. Dakle, rast izvoza je bitan je segment hrvatskog gospodarstva. Resurse imamo, samo ih treba znati i htjeti iskoristiti. Bina Kamilicu, hvala ti, Ivane, na ovim vrijednim informacijama.